se nagijela ova. Kad bi se ovo počelo otkopavati ovdje, ona bi se srušila. Ovo što vidite je drugi sprat moje kuće. Prvi sprat je, znači, ispod, on je potpunoma uništen i gornji sprat je naslonjen na zemlju prvog sprata koji je skroz uništen i znači, potopnut. Sve sam užas, jedva smo preživjeli, ja i žena, porodica, spašeni, komšija pomogao u spašavanju, sve sam izgubio, još sam i kredit digao da napravim kuću, sad je samo ostao kredit, ovo je sve. Preživjeli smo svi, ali je pitanje samo kako dalje, gdje je moja, ja i moja porodica dalje, ja i žena sa djecom, gdje, kako, s kim, od čega. Meni je samo još mačka ostala, drugo sam još imao i sreća sam što je ostala živa.